Inače, pozivam ovom prilikom te posvojitelje, u trenutku kad dođe istraga do njih, pozivam ih da ne pristanu biti žrtve, naivne, kao ovi koji su trenutno u Zambiji, i da zapravo se nagode sa USKOK-om i dobiju status svjedoka pokajnika, i onda neka opišu detaljno kako je cijeli taj lanac išao, kome se davao novac, kako je novac, kojim putem je novac išao, kako je cijela šema bila zapravo organizirana. Druga kaznena prijava je također općenita. Ona je protiv svih sudaca u Republici Hrvatskoj koji su ovjeravali i potvrđivali posvojenja iz DR Konga zbog sumnje da su počinili kaznena djela ovjere neistinitog sadržaja, to je članak 281, i zlouporabe položaja i ovlasti, članak 291 kaznenog zakona. Smatram, to sam naveo u svojoj kaznenoj prijavi, da su počinili ta kaznena djela jer je iz DR Konga već godinama zabranjeno posvajanje djece. I stoga predlažem da Državno odvjetništvo hitno poduzme sve zakonom predviđene radnje i protiv osumnjičenika pred nadležnim sudom hitno pokrene kazneni postupak kako bi osumnjičenici u slučaju dokazane krivnje bili kažnjeni po zakonu i razriješeni s dužnosti, a dokumenti RH izdani na osnovu krivotvorenih dokumenata o posvajanju iz DR Konga bili poništeni. E sada, dolazimo do famoznog slučaja Noe Kraljevića. Ta osoba je napravila dokumentarni film o svojoj tranziciji iz žene u muškarca. To je opće poznato. Znači, ta osoba ne skriva taj podatak. A zna se da je iz DR Konga, odnosno u DR Kongu, čak i kad bi to bilo moguće posvajanje stranim državljanima, zna se da je tamo transrodnim osobama nemoguće posvojiti djecu. Sad vi imate dva detalja. Imate kazneni postupak koji je u tijeku. Vi ste činjenica jest da su optuženi za trgovinu djecom. Koliko mi je poznato, bili su optuženi i za krivotvorenje isprava o posvajanju. I kao osoba koja ima saznanje o relevantnom kaznenom postupku, ja sam odlučio ta saznanja podijeliti sa zambijskim pravosuđem. Jesu li oni krivi ili ne? Pazite, možda su svi ti dokumenti iz Konga autentični, možda. Ali iz razgovora kojeg sam ja imao sa dužnosnikom ambasade u DR Kongu, ja iskreno sumnjam u autentičnost svih tih posvajanja, a jedan jako zanimljiv argument koji na neki način ojačava tu skepsu je nesklonost medija da u ovom istinu traže, da u ovom slučaju traže istinu. Svi novinari koji ste danas ovdje došli, imali ste 2 mjeseca, mogli ste otići u veleposlanstvo DR Kongo i niste čak morali ni otići, mogli ste upiti jednostavni poslat i pitat jesu li iz DR Konga moguća posvajanja, jesu li ovi državljani legalno posvojili djecu. U slučaju da je odgovor da, ti ljudi su legalno posvojili djecu, ja bi prvi stao u obranu tih ljudi, rekao bi ovdje sve čisto, ovdje nema nikakvog kršenja zakona, pustite te nedužne ljude van iz zatvora.